Vjerujem da IDS kao stranka koja je partner u ovoj koalicijskoj vlasti, da će i dalje biti stava da kao energent se isključivo koristi plin. Pogotovo iz razloga što ide i projekt na Krku, znači projekt LNG-a, i prostornim planom predviđeno je i data mogućnost spajanja sa podvodnim cjevovodom direktno sa Krkom.